Prije svega, srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem vam se što ste došli u ovako velikom broju i izdvojili svoje vrijeme koje manje više dragocjeno, neki kažu dragocjeno, ja znamo da svima nije dragocjeno jer ova politika dosadašnja učini od nas besposlenike i da imamo puno vremena koje baš i nije pretjerano dragocjeno. Ali u svakom slučaju, hvala vam što ste došli u današnje vrijeme u kome se vrlo malo vjeruje politici i političarima. Kada se ovoliko ljudi okupi na jednom političkom skupu, to je već hvale vrijedno i tome se treba na neki način i zahvaliti i to poštovati. Ja bih se zahvalio ovim djevojkama mladićima koji su prije početka ovoga skupa uljepšali ovo veče i moram primijetiti da je cilj svih nas koji smo ovu stranku osnovali i koji vodimo ovu stranku i koji ćemo ju voditi zajedno dalje sa vama, da svijetla obraza i sa osmijehom na licu izađemo pred ljude ovako kako su to učinili ovi mladi ljudi večeras, djevojke i mladići. A mislim da ćemo i prihvatiti ovaj jedan od savjeta koji su svojim pjesmama dali, pa počeš od mene želje i još nekih ovdje koji sjede, morat ćemo se i mi hraniti jabukama. Da bi malo kilograma izgubili. Pa evo, ja sam ovih dana zaista puno govora držao, na puno sam mjesta bio. Kao što je Željko rekao, 10 podružnica je već ili općinskih organizacija osnovano. Samo u protekla, evo, 3 dana, ovo je treća. Znači, u protekla 3 dana, ovo je treća općinska organizacija Stranke pravde i povjerenja koja se formira. Subotu sam bio u Bosanskom Brodu, to smo uradili tamo, veličanstven skup za Bosanski Brod i u nedjelju u Orašju, također, jako lijep skup, jako lijepi ljudi koji su se učlanili u stranku, kao i ovdje večeras. I sve to što se dešava meni daje za pravo vjerovati upravo ovako kako je to Željko rekao, da više ne postoje uopće sumnje u to hoće li ova stranka uspjeti afirmirati se na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Ja više ne sumnjam u to da je ova stranka, i već sam uvjeren, a zato imamo i dokaze, da je ova stranka već postala ozbiljan politički sub. A do nas je svih da li će ta stranka postati ozbiljna politička stranka. Ako prihvatimo metode djelovanja drugih političkih stranaka koje djeluju u Bosni i Hercegovini, utopit ćemo se u jedno sivilo i nećemo postati ozbiljnom političkom stranom. Ako budemo djelovali na jedan posve drugačiji način, prije svega odgovorno, pošteno i savjesno, i ako budemo svoje djelovanje stavljali na uvid javnosti, prije svega svom članstvu, a onda i cjelokupnost javnosti u Bosni i Hercegovini, i budemo im dozvoljavali da se kritički osvrću na naš rad, onda ćemo postati ozbiljnom političkom stranom. A nama to namjera jeste. I vjerujem da je to namjera svih vas koji ste večeras ovdje. Ja ovdje vidim i neke ljude koji nisu do sada bili na našim stranačkim skupovima i zato osjećam potrebu reći nekoliko riječi o tome što je to stranka pravde i povjerenja i zašto naziv Stranka pravde i povjerenja. I koji su ciljevi Stranke pravde i povjerenja? Pa ću krenuti evo od tog zašto se stranka zove Strankom pravde i povjerenja. Prije svega, dobro primjećujete vi, a posebno oni koji nas napadaju i pokušavaju nam to staviti kao hipoteku, stranka nema nacionalni predstav. Samim tim se nije htjela pozicionirati kao stranka jednog naroda ili jedne skupine u Bosni i Hercegovini. Jer takvih stranaka već imamo dovoljno i unatoč tome, što ja isto tako dokazujem u svojim istupima, da objektivno nijedna od tih stranaka ne štiti interese svog naroda koji kao biva zastupa, nego djeluje i protiv svog naroda i protiv ove države, mi se nismo htjeli opredijeliti staviti nacionalnu predstav. Ali ne zbog toga, nego zato što smatramo da je konačno došlo vrijeme da se urazumimo mi ovdje u Bosni i Hercegovini. Oni koji me dobro poznaju, znaju da imam 3 djece, da je moje najstarije dijete 27 godina i evo ga ovdje, moj sin je tu večera sa vama, ali imam i jedno dijete od 5 godina, 5,5 godina. Činjenica je da smo svi mi koji smo rođeni ovdje u Bosni i Hercegovini hendikepirani u odnosu na primjerice na one koji se rode u Sjedinjenim Američkim Državama. Zašto? Zato što u Sjedinjenim Američkim Državama nije bilo rata 150 godina. Što 150 godina ono što oni stvaraju, ostaje i samo unapređuje. A kod nas u Bosni i Hercegovini ciklično svakih 30 do 50 godina dešavaju ratovi. Evo, samo u prošlom stoljeću smo imali 3 rata, znači otprilike svakih 30 godina.
I u tim ratovima mi uništimo sve ono što su generacije prije nas stvarali. I onda generacija koja dolazi mora početi iz početka, pa se opet trebaju pojaviti nekakvi, ne želim nikoga vrijeđati, ali luđaci koji će nas nagovoriti da opet zaradimo i da opet uništimo sve, da nam pogine cvijet mladosti. Jer neka se ne uvrijedi niko onaj ko nije sudjelovao u ovom ratu iz opravdanih razloga. Ali cvijet svakog društva predstavljaju oni koji su spremni za svoj narod žrtvovati se. A to su oni koji su uzeli pušku u ruke i išli u ratu. I u ovom hrvatskom narodu, i njih najviše cijenim u svom narodu. To su i oni u bošnjačkom narodu koji su ratovali braneći svoj narod, pa i oni u srpskom narodu koji su uvjerili da brane svoj narod. Mi znamo da neki među njima znali su da ne brane svoj narod, nego da napadaju druge, ali su neki od njih isto bili uvjereni da se brane. I u tim takvim ratnim zbivanjima uvijek se događa da nam upravo najkvalitetniji ljudi ili poginu, ili bivaju ranjavani, oštećeni i psihički i fizički i više ne mogu doprinijeti svom društvu u onoj mjeri u kojoj bi trebali. Zašto pravde i povjerenje? Bosna i Hercegovina je pravna država i niko ne može osporiti da nije pravna država. Bosna i Hercegovina ima svoje zakone. Ima ustav, ima zakon, ima podzakonske akte i po tome ona pravna država. Ali je li pravična država? Pravo i pravda nisu isto. Ja sam uvjerenja da Bosna i Hercegovina nije pravedna država, nego nepravedna država. Mi imamo ustav u kome se kaže da su svi jednakopravni, nismo jednakopravni. Mi imamo zakone koji bi se trebali odnositi na sve ljude jednako, ne odnose se na sve jednako. Evo, ja sam to osjetio na svojoj koži. Ako sam to ja mogao na svojoj koži osjetiti, koji sam, ko biva predsjednik, nije to predsjednik države, ali predsjednik nekakve dijela, jednog dijela države, i ako je prema meni to društvo bilo nepravedno, ako se prema meni ti zakoni nisu primjenjivali onako kako se trebali primjenjivati, pa kako će se onda prema, da se niko ne uvrijedi, nije mi namjera uvrijediti kad kažem običnom čovjeku, kako će se to onda tek prema običnom čovjeku primjenjivati? Ako se mene kao predsjednika moglo uhapsiti, a Ustavni sud nakon toga kaže nije bilo nikakvih dokaza koji, na temelju čega je on mogao biti uhapšen, šta da onda očekuje čovjek koji... Običan čovjek koji živi normalnim životom, koji nije ni na kakvoj funkciji. Kako će se na njega zakon primjenjivati? I time smo htjeli u svom imenu reći da ćemo se mi zalagati za to da Bosna i Hercegovina postane pravedno društvo. I drugi dio imena je povjerenje. Ma svjesni smo svi duboko toga koliko nepovjerenje vlada. Ne više samo između tri naroda koja žive u Bosni. Vlada veliko nepovjerenje unutar svakog naroda. Niko više ne vjeruje. Pa nažalost došlo se do toga da je nepovjerenje zavladalo i unutar obitelji. Više ne vjeruje muž, ženi, žena, mužu, djeca, roditeljima, roditelji, djeci. Niko više u ovo društvo ne vjeruje. E pa da bi društvo moglo ići naprijed, potrebna je jedna razina minimuma povjerenja. Da možemo vjerovati jedni drugima. Da me neće onaj kome sam nešto povjerio, čim u okrenem leđa iznevjeriti ili prevariti. A to je postala svakodnevnica u ovom društvu. Od toga da se već ljudi boje biti i žirati za kredite, od toga da više niko ne vjeruje nama političarima i sebe stavljamo u kategoriju. Ni meni više ne vjeruju kao političari. Zašto? Zato što smo mi političari toliko puta iznevjerili ovaj narod da nam više ne mogu vjerovati. I niko više, evo čuli ste, ja ne vjerujem nikom i to je tako. Zato mi moramo svojim djelovanjem vratiti vjerodostojnost. Vratiti ono što se zove povjerenje ljudima. Evo imene su prevarili. Kad smo ulazili u ovu vlast, pa se dogovorili, pa potpisali sporazum, a ne se dogovorili, nego potpisali sporazum, a ništa iz tog sporazuma nije realizirano. I kako ja onda mogu vjerovati nekom? E zato se ova stranka zove stranka pravde i povjerenja, zato što želimo od Bosne i Hercegovine napraviti pravedno društvo, pod jedan, a pod dva želimo vratiti povjerenje jednih prema drugima. Ali neka nametnuti, jer to se ne može nametnuti. Povjerenje se može vratiti samo poštenim i karakternim odnosom jednih prema drugima. E sad, rekao sam da ću progovoriti nekoliko riječi o ciljevima stranke. Četiri su temeljna cilja ove stranke. Prvi je očuvanje Bosne i Hercegovine u postojećim granicama. I znam da i po tom cilju me mnogi napadaju.
Pa ih ima oni koji kritiziraju i kažu general Hrvatske vojske, general Hrvatskog vijeća obrane, sad se ovo našao brani Bosnu i Hercegovinu. E sad ću vam ja reći na to, vrlo otvoreno i pošteno to govorim, na isti način i u Sarajevu, Željko je svjedok i oni koji idu sa mnom i u Bihaću i u Republici Srpskoj, kažem sljedeće. Sjedeći sa udrugama armije Bosne i Hercegovine rekao sam sljedeće, vi imate jedan razlog čuvati i braniti Bosnu i Hercegovinu, ja imam dva. Kažu oni, kako ti možeš imati dva, a mi jedan. Rekao, vi rođeni ste ovdje, ovo je vaša zemlja, vi ju volite i zato ju branite. Ali zaboravljate to da sam i ja rođen u Bosni i Hercegovini, da je ovo i moja zemlja kao i vaša i da ju ja branim. A drugi razlog zašto brani Bosnu i Hercegovinu u postojećim granicama jeste što postoje još uvijek snage i projekti, a posebno u Beogradu, i svi znamo za taj memorandum 2 Sanua, koji žele podijeliti Bosnu i Hercegovini i pripojiti Republiku Srpsku Srbiji. I to otvoreno govore političari iz Republike Srpske. E ako se to dogodi, a reći ću način na koji se to može dogoditi, to ću kasnije, jer i to je jedan od razloga zašto se borim za očuvanje ovakve Bosne i Hercegovine, onda će biti ugrožena i druga država koju ja jednako volim kao Bosnu i Hercegovinu, a to je Hrvatska. Jer će Srbija izaći na granicu sa Hrvatskom duž rijeke Save, na 70 km od Zagreba. Ima onih vojnika među Srbima koji su govorili da im je cilj doći da mogu do pozicije da mogu raketirati Zagreb. Pa će onda pripajanjem ove četiri općine, Bosanski Petrovac, Drvar, Grahovo i Glamoč, a zašto pripajanjem? Zato što su Srbi tamo već odavno većina. Već dvoje lokalne izbore su načelnici tamo Srbi, u općinskom vijećima su većina Srbi. I to je bio strateški projekat srpske politike, vratiti Srbe samo u te četiri općine. I došli su na granicu Hrvatske u Kninsko zaleđe. Jer ja sam dio svog života proveo u Hrvatskoj, moje dvoje djece je rođeno u Hrvatskoj. I ako mi neko zamjera to što voli i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, onda je problem u njemu, nije problem u njemu. A sada kažem nekoliko riječi o tome, o tom trećem razlogu koji nam treba biti zajednički svima, zašto se boriti za očuvanje ovakve Bosne i Hercegovine. Zato što do raspada Bosne i Hercegovine bez novog rata doći ne može. A svi znamo, s obzirom na stanje postojeće koje jeste u Bosni i Hercegovini, kako je srpska politika potpuno zaokružila prostor koji njih u ovom trenutku zanima, da oni gotovo ratovati neće, znači ponovo se želi prebaciti loptica u novom ratu, opet između Hrvata i Bošnjaka, da mi ratujemo za Srednju Bosnu, da ratujemo za dolinu Neretve, znači treba još Hrvata i Bošnjaka izginuti u novom ratu, trebamo se poklati oko to malo teritorije, a oni sebi uzeli 52%. 49% dobili Daytonom i ove četiri općine, to je još 3%, 52% teritorija, oni sebi uzeli, nije bilo ni 40% Bosne i Hercegovine. I ona humana, ljudska, čovjeka koji je prošao rat i kaže, ko želi novi rat, da Bog da mu ukući. Ja novi rat ne želim. Drugi cilj političkog djelovanja ove stranke jeste borba protiv korupcije. Ja mislim da u ovoj prostoriji nema osobe koja barem jednom dnevno ne spomene tu pošast ili bolest našeg društva. Ne možete dobiti posao, ne sad više ako nemate vezu, nego se počelo naplaćivati radno mjesto. Pa ljudi dolaze otvoreno i nude 10.000 maraka, pa i 10.000 eura. Samo me zaposlili u elektroprivredu ili u HT. A ja evo kažem, neka neko koga sam ne zaposlio, nažalost nisam uspio puno ljudi zaposliti, neko koga sam zaposlio kaže, sam mu rekao, plati mi jednu. Ali ljudi znaju, znači neko to radi, zna se i ko to radi. I toliko košta danas radno mjesto. Pa onda, ne samo ne možeš dobiti zaposlenje, nikakav posao ne možeš dobiti u javnoj instituciji ili javnom poduzeću, raditi za njih, ako ne vratiš dio onoga što se radi. Što ti se plati za rad? Pa nekakve grantove, donacije, svi znamo, pune novine priča o poticajima Lijanovića, ovoga, onoga. Svako, kogod nešto da, traži nešto natrag. Nema bez korupcije u ovoj zemlji ničega. Ne može žena otići rodi dijete ako se nešto ne gurne u džepu. Ne možeš ući u ordinaciju u bolnicu ako si bolestan, ako ne gurneš u džepu. A niko više ne pita te jadne ljude, pa imaju oni više odakle davati.
E sad, kad je to tako stanje kod nas, sad zamislite nekoga ko bi trebao, a tom korupcijom, prije svega to moram reći, tom takvom korupcijom i ono malo novca što Bosna i Hercegovina ima u svojim proračunima i što bi mogla ulagati u razvoj gospodarstva, u otvaranje radnih mjesta, ni to se ne može uložiti jer se to sve pretoči u privatne džepove. Pa to završi onda u luksuznim automobilima, privatnim, normalno nedržavnim, u jahtama, u vilama, ko zna kakvim stanovima, po Beču, Londonu, ja ne mogu zamisliti da neko od nas odavde sad ode pa kupuje stan Beč, London. Ovdje ima ljudi koji žive valjda u šatorima. U totalno, da ste mogli vidjeti sa mnom juče i prekjuče, obilazeći Bosansku Posavinu, gdje i u kakvim uvjetima žive ljudi. I niko se ne pita za njih. Niko se ne sekira za te. Znači, prvo svoj novac koji bi eventualno mogli Bosne i Hercegovine upotrijebiti za to da osposobimo neka poduzeća koja su nekad funkcionirala, da otvaramo radna mjesta, završi negdje drugdje. A kako ćemo tek onda doživjeti to da nam neko dođe izvana i donese novac uz ovakvu korupciju i da kaže ja želim investirati i otvarati radna mjesta u Bosni i Hercegovini. Pa gdje god se pojavi svakomu traži, od općine, županije, entiteta, države, svakom neko moraš dati ako hoćeš nešto raditi. Svak te pita IMT. Ima li mene tu? Ako nema mene tu, nećeš mi raditi ništa. E, sa takvom korupcijom nema napretka Bosne i Hercegovine. I zato je to stavljeno kao drugi cilj političkog djelovanja ove stranke. I treći cilj jeste razvoj gospodarstva. Razvoj ekonomije. Jer mi smo prestali proizvoditi ono što bi mogli. U tim nekakvim razgovorima koje sam imao, pa ljudi pričaju, Kopanica, to je selo u Bosanskoj Posavini koje imalo je prije rata negdje oko 1000 domaćinstava, danas ima negdje oko 340 domaćinstava, kaže usred sezone, nama ovdje u trgovinu dovoze voće i povrće i kaže mi ga kupujemo. Ni pola kuća, ni vrtove ne urađuju. Znači, prestali smo si proizvoditi ono što možemo uz kuću svoju. A da ne govorimo o tome da na selu više žene drže ni kokoši, da neko kravu možete jednu dvije naći nekom selu ovdje kod nas. A poslije toga radna mjesta, poduzeća koja su proizvodila novu vrijednost, nema ih gotovo više nikako. Što to mi proizvodimo u Bosni? Selo se na toliko malo proizvoda i normalno imamo deficit u vanjsko-trgovinskoj razmjeni. Puno više uvezemo nego što izvezemo. Znate li što to znači narodskim jezikom rečeno? Naš novac iz Bosne i Hercegovine odlazi na njih, a ne ulazi strani novac u njih. I ono malo novca što imamo ode van iz Bosne i Hercegovine da bi se kupili artikli koje se proizvode u nekim drugim zemljama i to, pazite, uvozimo paradajz, uvozimo papriku, krompir se uvozi, nema šta se, pšenica se uvozi, pored onolike Bosanske Posavine. Mi nemamo svog žita. A industrija koju smo imali, gotovo da je više nema. E, zato razvoj gospodarstva i zato, a time onda slijedi normalno, ako razvijamo gospodarstvo, onda se otvaraju radna mjesta. I četvrti cilj ove stranke jeste obrazovni sustav, odnosno mi smo ga nazvali Bosna i Hercegovina zemlja znanja. Nedavno sam došao do podatka, to je točan podatak, rađeno je jedno istraživanje o razini znanja koje usvajaju djeca po završetku osnovnih škola i srednjih škola. I jedan podatak koji je mene baš iznenadio. Djeca u Aziji usvajaju više znanja nego djeca u Europskoj uniji. Na toj razini obrazovanja. Znači, bolje je obrazovni sustav u Aziji nego što je u Europskoj uniji. I drugi podatak, onda Europska unija radila istraživanje europskih zemalja, Bosna i Hercegovina se nalazi na dnu ljestvice u razini znanja koje usvajaju djeca u osmogodišnjim i srednjim školama. A nekad smo se dičili svojim sustavom obrazovanja. Znači, trebamo puno toga promijeniti, a ono što ja osobno zagovaram, a i ljudi koji su uzmeni u ovoj stranci, eliminirati mržnju iz sustava obrazovanja. Jer je činjenica da imamo tri obrazovna sustava gotovo odvojena jedan od drugog i nije to problem što imamo tri obrazovna sustava na tri jezika, jer imamo pravo imati obrazovanje na svom jeziku. Ali je problem što se kroz ta tri obrazovna sustava
u djecu usađuje mržnju. A ja moram reći, svaki čovjek koji mrzi je hendikepiran čovjek. Ja, hvala Bogu, ne mrzim. Ja svoje volim i poštujem, a drugo poštujem. I tuđe poštujem. Prošao sam 5 godina rata, nikoga ne mrzim. Ratovao sam i protiv, ne, skoro rekao četnika, i protiv Srba. Ratovao sam i protiv armije BiH. Nikoga ne mrzim. I Bogu hvala da je to tako. Takva su vremena bila. Ne, neće jezik nego kako je pravo. I zato stranka koja se zove Stranka pravde i povjerenja, jer nema ni jedne političke stranke u Bosni i Hercegovini koja zagovara ovakvu politiku, koja zagovara ovakve odnose među ljudima, a nema ni jedne stranke koja se iskreno bori za ove ciljeve koje sam ja pobrojao, za sva 4 ova cilja. Niti za Bosnu i Hercegovini, i neka se ne zavaravaju. Evo opet moram reći Željko svjedok, jer je on najčešće sa mnom u razgovorima. Kad smo sjedili nedavno u Kozarcu, u društvu sa ljudima koji je većina njih iz SDA bila, kad sam ja u oči rekao, ja sam mislio da je SDA državotvorna stranka, ali nije. Nijedna stranka u Bosni i Hercegovini nije državotvorna stranka. I zato kažem da je ovo stranka jedina koja se iskreno zalaže za očuvanje Bosne i Hercegovine u postojećim granicama. Možda i Komšićeva, neću pretjerivati. Ali od ovih koje nešto predstavljaju na političkoj sceni, niko od njih ne vodi brigu ni o ovoj državi, ni o ovom narodu, nego samo o sebi. I zato imamo državu koja ne funkcionira, zato imamo sustav koji ne funkcionira i zato nas niko ne može ni zaštititi. Ja nisam zato da hrvatski narod koji je najugroženiji od 3 naroda u Bosni i Hercegovini, jer je najmalobrojniji, samim tim je najugroženiji, štiti neka politička stranka. Ja sam zato da mene kao pripadnika tog naroda štiti sustav i institucije ove zemlje. Jer ako me oneš ne štite, neće me stranka nijedna zaštiti. I nije nas zaštitio HDZ. Koliko god se predstavljaju da su oni ti koji štite hrvatski narod, ne, nisu nas zaštitili, nego ne pozicija. Bivala iz godine u godinu sve gora i gora, samo ovako padali smo sila za putanja, ali zato je njima bilo uglavnom pojedinačno. I zato kažem, samo država, samo institucije i samo sustav koji funkcionira može osigurati jednakopravnost i narodima, ali i pojedincima. I zato se zalažem da profunkcionira sustav i da profunkcionira država. Ja vjerujem u to da ćete prepoznati i da ste već prepoznali te vrijednosti koje zagovara Stranka pravde i povjerenja, jer reći ću i ono što govorim uglavnom na ovim skupovima, ja sam odavno to spoznao. A uviđam da to spoznaju i ljudi ovdje u Bosni i Hercegovini. Nije ovo što se dešava u Bosni i Hercegovini borba između Srba, Hrvata i Bošnjaka, nego je ovo borba između dobra i zla. I došlo je konačno vrijeme da mi koji smatramo za sebe da smo dobri, jer drugima ne želimo zlo, a to je prva osnova da možemo smatrati da smo dobri, da se udružimo i da se počnemo boriti protiv onih koji vode politiku zla već godinama u Bosni i Hercegovini. Hvala vam.